Kako se rade ljubavne magije? Autor teksta Rajf Esmerović. Govoriti o ljubavnoj magiji znači otvoreno govoriti o uticaju čovjeka na čovjeka. U crvenoj ili ljubavnoj magiji treba razlikovati dva njezina podjednako vrijedna oblika, onaj prizemni, materialistički i onaj viši, metafizički. Prvi oblik sadrži drevne ili novije recepture i rituale za spravljanje ljubavnih napitaka, prahova i drugih čarolija kojima se stimulira razvijanje ljubavnih odnosa. Taj je oblik blizak svim narodima svijeta i obično se dovodi u vezu sa etnološkom građom. Drugi oblik je onaj koji se javlja kao dio više spiritualne nauke, a karakterizira ga svojevoljno vladanje nad vlastitim seksualnim nagonom i emotivnim sentimentima, kako bi se dosegnuli viši oblici svijesti i kako bi se duh što više razvio. Ljubavna magija cijenila se u svim vremenima i kada su zakazala sva druga sredstva, onda se posezalo za njom. Osnovne postavke zapadnjačke magije, posvećene željama i strastima srca, treba tražiti u djelovanju američkog liječnika Pascala Beverly Randolfa, koji je 70. godina 20. vijeka osnovao čak i Bratstvo Eulis, a koje se isključivo bavilo problematikom ljubavne magije. No ono što je u svemu do sada rečenom najzanimljivije jeste činjenica da su iz nekadašnjih ljubavnih napitaka i magijskih obreda niknuli brojni afrodizijaci, od kojih su se neki u upotrebi zadržali sve do današnjeg vremena, tim više što su naučna istraživanja zaista potvrdila njihovu djelotvornost. Buđenje magijske sile. Generalno najveći problem u balkanskoj magiji jesu popularne priče iz naroda koje obiluju svakakvim izmišljenim detaljima i verzijama, najsličnijim filmovima o Harry Potteru. Vođeni tim nerealnim opisima i magijskim bajkama, većina ljudi očekuje da će čim se neka čarolija uradi desiti čudo. Željena osoba će im pasti u naručje i ludo će ih voljeti. Sličan način razmišljanja ljudi imaju i kod praktikovanja molitvi. Naivno misle, ukoliko se pomole jednom ili nekoliko puta, Bog će im poput ekspres pošte poslati rješenje. Naravno ništa od toga. Sve od nas traži discipliniranost i strpljenje. Slikovit je primjer iz života najpoznatijeg bošnjačkog sveca Ajvaz Dede, koji je uporno molio 40 dana dok se nije Božjim emrom razbila stijena i potekla voda u prusac. Ljubavna magija ne djeluje odmah i ko misli da će ostvariti brze rezultate, neka ne traži pomoć u njoj. Kao i svaka druga magija, i ljubavna traži ponavljanje, a tu je riječ najmanje o 9 ponavljanja u određenim periodima. Najranije rezultate treba očekivati u periodu od 3 mjeseca. Rijetko kada bude prije navedenog perioda. Zna se desiti da se vrađbina ostvari tek nakon 4, 5 ili 6 mjeseci. Razlog tome jeste da magijska energija treba dovoljno vremena i akumulirane snage da zavlada umom i srcem željene osobe, naročito ako ona nije blizu onoga koji izvodi magiju. U vudu magiji također se naglašava potreba za ponavljanjem vrađbine sve dok ne uspije. Slično razmišljanje dijeli i bosanske stravarke, koje tvrde da ljubavne basme i bajalice moraju se ponavljati duži period da bi počele djelovati. Ovdje se radi o takozvanom buđenju magijske sile. Najbolji trenutak za to su noći mladog i punog mjeseca.
Dok se izvode, odnosno ponavljaju, čarke postepeno dobijaju na intenzitetu i sve više imaju upliva u život osobe koje su namijenjene. Naravno, puno je jednostavnije i brže omađijati osobu koja sa vama živi i kojoj možete magiju servirati u hrani ili u piću. Naime, od davnina je poznato da su najjače vrađbine one koje se pojedu ili popiju, pošto po riječima vještica uđu u ljudsku krv i šire se po tijelu. Međutim, u većini slučajeva, osoba koju se želi obenđijati i vezati ljubavlju živi negdje drugdje, pa vam ne preostaje ništa drugo osim naoružati se strpljenjem. U jednoj arapskoj knjizi o talismanima u poglavlju koje se bavi pravilima uspješnog pisanja ljubavnih zapisa, između ostalog navodi se sljedeće. Uvjerenost to jeste biti siguran da će se uistinu ostvariti željeni rezultat. To je zbog toga što ako neko počne da se bavi ovim poslom, pa nakon toga osjeti neku vrstu sumnje, neće imati koristi od ove spiritualne nauke. Biti ustrajan u poslu bez osjećaja dosade ili umora. Ne pokaže li se očekivani rezultat, ne bi trebao odustajati od posla. Naporan rad se uvijek isplati. Onaj koji radi imat će koristi od svog posla. Želja za ovom naukom je slična ljubavi. Ako neko ko je zaljubljen odustane od voljene osobe, nikada se neće sjediniti s njom, a ako neumorno bude pokušavao da dođe do svoje voljene, kad tad će se sjediniti s njom. Tajnovitost, skrivenost. Kada se radi ovaj posao, obavezno se mora biti sam. Niko ne smije biti prisutan. Nikome se ne smije govoriti šta se radi i kako se radi. Sve navedeno su univerzalni postulati za svaki oblik ljubavne magije, koji se pridržava može očekivati da će doći do željenog cilja. U svemu oko nas postoji red i na temelju toga bazira se cijeli svijet i univerzum. Recimo, dobar primjer je gatanje. Po kazivanju većine bosanskih gatara, gledati se na posao, to jeste novac, možete svake 3 sedmice, jer novac brzo kruži. Sa druge strane, za ljubav se gleda svaka 3 mjeseca, jer to je period dovoljno dug da se zaljubimo, ali i odljubimo od željene osobe, pošto su emocije nestabilne i promjenjive. Na zdravlje se ogleda svake 3 godine, jer po tvrdnji bosanskih faletarki, toliko je potrebno vremena da se neka ozbiljnija bolest stvori u čovjeku. I za kraj prigodno bi bilo citirati velikog maga Corneliusa Agripu, koji u svojoj knjizi pod naslovom O kultnoj filozofiji piše: sve obrede vezane za ljubav treba vršiti sa ljubavlju, sa osjećajima koji su upućeni prema osobi na koju se želi djelovati. Što su osjećaji tokom čaranja jači, time je djelovanje ovakve ljubavne magije učinkovitije i brže. Teksta Raif Esmerović, Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.